Plenković je danas obavijestio hrvatsku javnost preko medija da Hrvatska neće ići u nikakva zatvaranja, da neće biti nikakvih strogih mjera i velika novost da se više neće brojati zaraženi. Bogu hvala, aleluja, to je ono što ja mjesecima ovdje govorim na ovom YouTube kanalu, ali to je ono što govori i Nenad Bakić, znanstveni Klauc i mnogi drugi ljudi koji pripadaju nekom razumnom putu, koji ne spadaju među zastrašitelje, oštromjeraše i među sve one koji su živjeli i žive i dalje još od ove pandemije, od COVID-a, od testova, od pisanja nekih testova itd. itd. Dakle, Plenković je rekao velika stvar da se ide prema tome, neće se brojati više zaražene, nego samo broj hospitaliziranih. Isto to su novinari pitali Beroša, hoće li se ići ka ukidanju mjera, on je rekao da je to moguće. Dakle, jasno je da je u hrvatskom društvu oko 50% ljudi je cijepljeno, s druge strane znamo da preko 50% populacije je preboljelo COVID. Profesor dr. Primorac i profesor dr. Lauc su vrlo jasno rekli kako to znači da 40% populacije ima protutijela i kad gledate koji broj je cijepljenih i svi mi koji smo preboljeli COVID, da zna se da je naši još snažniji nego dakle od ekipe koja se cijepila. Imamo puno duže kod nas traju protutijela. Dakle, evo, to su sve objektivni, argumentirani razlozi da kao što je danas popustio, ne ide se u nikakve zatvaranja, nikakve stroge mjere i na koncu da se ponaša zdravo razumski u cijeloj toj ekipi. Pa evo, ovim putem želim se zahvaliti svima koji su na bilo koji način doprinijeli tome da stožeraši, premijer Plenković, ekipa, da su popustili, da jednostavno evo Hrvatsku vode i dalje razumnijim pristupom i razumnijim načinom nego što se vodila negdje drugdje neka suluda politika. I hvala im na koncu da nisu popustili pred zastrašiteljima i pred oštromjerašima. Mi ćemo i dalje nastaviti boriti se za istinu. Nema predaje, imamo puno stvari koje moramo još izboriti se za hrvatski narod i kada počne Hrvatski sabor, onda ćemo vrlo jasno govoriti gore, predlagati, boriti se i nećemo odustati od slobode za svakog čovjeka, za svakog građanina u Republici Hrvatskoj.